Partnerstvo HNS-a na nacionalne očito se neće preliti na zagrebačku razinu. HNS-ovac Stojak, iako ostaje vjeran stranci, priča o nastavku suradnje sa stranačkim prebjezima. Ne namjerava, kaže, sudjelovati u igrokazu oko Trga maršala Tita. Trg maršala Tita desetljećima nosi to ime. Do sada mi nije bilo sporno, ne vidim zašto mi je bilo sporno i u buduće. Želim da se konačno počnemo baviti konkretnim stvarima radi kojih smo izašli na izbore. Nažalost, ovu temu nameću oni koji nemaju nikakve druge teme. Dakle, oni koji isključivo i samo na otvaranju povijesnih tema mogu dobiti određeni broj glasova. Dakle, mi u tome sudjelovati nećemo. Nećemo podržati niti održavanje referenduma, niti izglasavanje moguće takve promjene u Gradskoj skupštini. HDZ je već prije u Gradskoj skupštini potezao inicijativu za deložaciju Tita, ali tada im se niko nije bio pridružio. Danas je pitanje, držali oni u šaci Bandića ili on njih? Gradska organizacija donijet će odluku, ali ono što želim još jednom ponoviti. Gradska organizacija HDZ-a je inicijator ideje o tome da se promijeni naziv Trga maršala Tita. Ovo što je došlo kasnije naslanja se na ideje Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, mi smo oko toga jasni. Taj trg bi trebao promijeniti svoje ime. Naš stav je tu također kristalno jasan. Referendum nije potreban. Najljepši gradski trg je zaslužio da nosi drugo ime. Ne, neće se tome pregovarati, pa nema se što dodati. Stav gradskog odbora je vrlo jasan. Kako to da niste pred izbore tako govorili? Ko? Vi. Kako niste? Za preimenovanje trga. A niste me slušali dobro? I Bandić voli ponavljati da on prije i poslije izbora govori isto, što baš i ne odgovara uvijek stvarnosti. To govorim stalno. I prije godinu dana, i prije izbora, i poslije izbora. Ja ne želim misliti glavom Petra Karađorđevića, 27. Ne želim misliti glavom 42. A Boga mi ne želim ni Titinom glavom 46. Ne znam da mi ne razumijete. Pa pustite da odluči, pa to je najveća demokracija. Bandić veli nije moj problem ako na referendum ne iziđe 50% građana. No takve priče neće uspjeti prodati Hasanbegoviću i društvu koji to vide kao jeftin trik. Odluka o tome i o novim izborima nije na nama, već isključivo na gospodinu Bandiću i Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ne, nema referenduma. Građani ne smiju biti taoci njegovih privatnih emocija i njegova privatnoga odnosa prema Josipu Brozu kao stanovitoj očinskoj figuri. Zašto treba referendum da se osudi 10. najveći zločinac u povijesti? Pa mister Bandić, kad bi došli Marzovci, on bi se njima priklonio. Kako sada stoje stvari, u četvrtak nećemo dobiti skupštinu, kaže Stojak. Ali daleko je četvrtak. Ne mislim da će doći do izbora u gradu Zagrebu za gradsku skupštinu. Mislim da će se skupština konstituirati, da li u prvom pokušaju, to je pitanje, ali u drugom ili trećem svakako, i da će to vjerojatno biti većina o kojoj već govorimo mjesec dana. Mi nećemo u ovoj priči sudjelovati, znači vrlo jasno i glasno što već govorim čitavo ovo vrijeme nakon izbora, mi nećemo sudjelovati sigurno u većini koju bi mogao stvoriti Milan Bandić sa strankama desnog centra. Ne želimo biti odgovorni za ponovljene izbore. No, ako gospoda to ne bude željela, onda ćemo imati izbore za gradsku skupštinu. Ali Stranka rada i solidarnosti i gradonačelnik i njen predsjednik ne smije biti odgovorna za izbore ponovne i trošak. To građani neće nikome oprostiti. 29. lipanj je blizu, to je četvrtak. Prepustimo zastupnicima, nek oni kažu što misle. Prvi korak već je pripremljen. Milan Bandić najavljuje ko bi mogao zamijeniti maršala na najljepšem zagrebačkom trgu. Ivan Hrstić, N1 Zagreb.